Ova konferencija je sazvana i u svijetlu potrebe izgradnje bolnice u Puli, u svijetlu potrebe rješavanja statusa rovinjske bolnice, u svijetlu statusa našeg turizma koji isto tako želi biti i napraviti korak naprijed prema zdravstvenom turizmu. Dakle, višestruka je značaj ove konferencije. Vrlo nam je važno da su tu naši austrijski prijatelji, međutim tu imamo prijatelje isto tako iz Azije i vrlo je moguće da ćemo i sa Azijom uspostaviti kontakte upravo na području zdravstva, jer znamo da oni imaju jednu posebnu, naročito Kina, tradicijsku medicinu i u tom kontekstu razgovor će biti vrlo, vrlo široki ovih dana u Poreču.